Papa dao čuveno obećanje Hrvatima. Ove riječi pamte se već 1300 godina. Sveti Agaton, papa rimski biskup od 678. Prihvaćanjem kršćanske vjere, Hrvati su potpisali 680. Proturatni ugovor sa Svetom stolicom. U najstarijem proturatnom ugovoru u svjetskoj povijesti, Hrvati su obećali upravo svetom papi Agatonu da ni s kim neće prvi zaratiti, da tuđe zemlje neće osvajati, nego da će samo svoje braniti. A za uzvrat papa Agaton obećao im da će Bog Hrvata uvijek biti s njima, kad god budu napadnuti. Povijest je potvrdila da je tako i bilo. Hrvati su uvijek osvajani, ali nikada do kraja osvojeni, što je rezultiralo i samostalnom Hrvatskom, stvorenom s krunicom, a ne s oružjem u rukama. Stoga uzdajmo se u obećanje nepobjedivosti pape Agatona. Car Konstantin, koji je bio suvremeni hrvatskog kralja, Tomislav u svom dijelu piše: Hrvati poslije krštenja postaviše vlastoručni ugovor, te s tvrdom i nepokolebljivom vjerom zakleše svetom Petru da nikad neće provaljivati u tuđe zemlje, već da će radije živjeti u miru sa svima. Pape su zato dobili obećanje i molitvu da će se za njih boriti i na pomoć im biti Bog Hrvata, kad god drugi provale u Hrvatsku i ratom ih uznemire, a Petar, učeni Kristo, obdarit će ih pobjedom. U Međugorju 1984. Gospa Hrvatima je dala kratku, ali snažnu poruku, koja kaže: Draga djeco, vi ste izabrani narod. Bog vam je dao velike milosti. Niste svjesni poruke koju vam dajem. Sad vam želim samo reći: molite, molite, molite. Ne znam što to drugo da vam kažem. Jer vas volim i želim da u molitvi spoznate ljubav moju i Božu. A preko svećenika Don Gobija Gospa rekla za Hrvatsku: Ne boj se, stado malo. Vaša nebeska majka udjelila vam je dar da se okupite sa svih strana u njezinu pobjedničku četu. Doslušao je čas odlučujuće bitke. Ne boj se, stado malo. Satona je došao do vrhunca svoje moći. Časovi koje ćete proživjeti spadaju među najvažnije. Ne boj se, malo stado. Isusa se okupio u nebeskom pašnjaku u sve božanske ljubavi. On vas vodi savršenom ispunjenju očeve volje. Isus želi biti od vas proslavljen. Došao je čas u kojem ćete Isusa savršeno proslaviti. Vi ste utjeha njegove napuštenosti. Vi ste duboka radost njegova božanskog srca. Budite moja mala djeca, koju sam okupila za veliku bitku između Boga i Satone. Gospodin će pobijediti preko mene. Ja ću pobijediti pomoću vas. Ono što se dogodilo narodu postaje znak. Zbog vjernosti Isusu i vašoj majci, crkvi, papi, Satona je navalio na nju, pokušaju da je uništi. Družile su se sve sotonske i masonske sile. Međutim, ja sam samo označila čas njihova poraza. Tako će biti za čitao čečanstvo. Pozivam vas na pouzdanje i nadu. Ne boj se, malo stado. Vama je povjereno poslanje da ostvarite trijumf mog bezrešnog srca u svijetu. Moćna poruka Djevice Marije Hrvatskoj preko svećenika Don Stefana Gobija 1996. prilikom njegovog boravka u Zagrebu.